postoji nam 9. Radio Busovača. Vena će položiti i usluga odlikovanih podružnica Busovača. Vijena će položiti HDZ Bosne i Hercegovine, Županija, Središnja Bosna. Vijenac će položiti HDZ 1990. Županija Središnja Bosna. Vijenac će položiti udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata podružnica Vitez. Vijenac će položiti općinski odbor HDZ-a Busovača.
Vijenac će položiti nogometna udruga veterana i dragovoljaca Croatia 1990. 91. Vijenac će položiti udruga navijača Torcida Busovača. Vijenac će položiti udruga planinara Tisovac Busovača. Vijenac će položiti oružane snage Bosne i Hercegovine. Položeni su vijenci, upaljene svijeće, a sada će nam se obratiti predsjednik udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata, podružnica Busovača, Dragan Laštro. Biti predsjednik udruge dragovoljaca i nije neka hvala, ali biti na ovom mjestu i pred ovakvim cijenjenim skupom, imati priliku reći nekoliko riječi i onda biti predsjednik udruge dragovoljaca je velika stvar. Poštovani obitelji poginuli, uvaženi župniče, fra Vice, fra Nikola, cijenjeni gosti, dragi prijatelji, dame i gospodo, sve vas srdačno pozdravljam u svoje osobno ime, u ime udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata, podružnice Busovača, koja je i nosila svi aktivnosti značajnih datuma i obilježavanja obljetnica teritorije općine Busovača. Evo danas obilježavamo 20 godina od stradanja 20. po redu konvoja života za Vlašovsku dolinu. Sama riječ života, ona puno kaže. To je bio život, svaki konvoj je bio nada i život i opstojnost hrvatskog naroda Vlašovske doline. U godini, skoro godini dana okruženja kompletne Vlašovske doline, jedini način je bio da se organiziraju konvoji takozvani Samarice preko ove Busovačke planine i prema Sebešiću, da se ranjenici naši koji su bili u tadne mogućnosti da se izvlače, da dobijemo potrebita sredstva, jedini način je bio putem konvoja. Nažalost,
20. Konvoj po redu, naišao na zasidu na ovom ovdje mjestu, pritom je stradalo, poginulo 20, 18, preko 20 je ranjeno, što civila, što vojnika. Mi ne možemo nikog mrtvi vrata da budu živi, ali mi možemo da budemo s njima. Da budemo s njima, da dođemo na ovo mjesto, da obilježavamo naše obljetnice, da dođemo na svijet i mi se posvećujemo njima. Pošto, evo vidite, mi smo obećali na ovom mjestu prošle godine da ćemo rediti ovo spomen obilježaje kako dolikuje ovom ovdje značaju. Nažalost, evo mi nismo zadovoljni udruga dragovoljaca, ali nismo uspjeli do kraja, do 20. obljetnice da završimo. Nešto nas je malo vrijeme spriječilo, nešto malo nedostatak novca, ali nadam se ove godine do kraja, uvjeren sam da će biti sve kompletno završeno i da privedemo to kraju. Moram na ovu 20. obljetnicu da kažem, da se zahvalim svima onima koji su pomogli i sama obljetnica ne bi mogla bez njih proći, ne bi se mogla napraviti ovako spomen obilježje bez njih. Zahvalio se HDZ-u Bosne i Hercegovine i gospođi Lidi Bradara. Zahvalio se ministarstvu branitelja naše županije i Mirku Blaževiću. Zahvalio se HDZ-u 1990 i gospođe Slavici Josipović. Zahvalit ću se i sad pojedinačno ljudima koji su nam stvarno pomagali, gospodinu Draženu Petroviću, voditelju Euroherca regionalnom BH, našem pekaru Josipu Krišti, Bogdanu Šantiću, Goranu Stipcu. Možda ako nekoga izostavim, nemojte zamjeriti, ne mogu se svi sjetiti, dosta ljudi je pomagalo. I onima svima koji su na bilo koji način pomogli da se ovo spomen obilježje dovrši. Čast mi zadovoljstvo da ovdje pozdravim naše prijatelje iz Republike Hrvatske, koji evo već 10 godina dolaze da obilježe Svetog Antu, a evo danas su naš priliku da budu i ovdje zajedno s nama. Oni su većinom i djelatnici Oružanih snaga Republike Hrvatske. Oni ne samo što dolaze, oni humanitarno radi na prostorima općine Busovača i pomažu. I ja im se u svoje ime zahvaljujem i nadam se da ćemo se viđati i narednih godina. Hvala. I Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama, priznajmo svoje grijehe da mognemo dostojno proslaviti ova sveta misna otajstva. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo
mišlju, riječju, djelom i propustom, moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilo on se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Yeah.
Bože, mi vjerujemo da je Tvoj Sin Isus umro i uskrsnuo za naše spasenje. Naši pali branitelji umrli su u toj vjeri, kao što su s Kristom umrli, daj da s Kristom uskrsnu na vječni život. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Čitanje druge poslanice svetog Pavla apostola Korinčanima. Braćo, ljubav nas Kristova obuzima kad promatramo ovo. Jedan za sve umrije, svi dakle umriješe. I za sve umrije da oni koji žive, ne žive više sebi, nego onomu koji za njih umrije i uskrsnu. Stoga mi od sada nikoga ne poznajemo po tijelu. Ako smo i poznavali po tijelu Krista, sada ga tako više ne poznajemo. Dakle, je li tko u Kristu, nov je stvor. Staro uminu, novo gle nasta, a sve od Boga koji nas sa sobom pomiri po Kristu i povjeri nam službu pomirenja. Jer Bog je u Kristu svijet sa sobom pomirio, ne ugrajajući im opačina njihovih i polažujući u nas riječ pomirenja. Kristovi smo dakle poslanici. Bog vas po nama nagovara. Umjesto Krista zaklinjemo. Dajte, pomirite se s Bogom. Njega koji ne okusi grijeha, Bog za nas grijehom učini da mi budemo pravednost Božja u njemu. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Thank you.
Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje svetoga evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme Isus reče učenicima, vi ste sol zemlje. Ako sol objutavi, čime će se osoliti, nije više ni za što, nego da se baci vani i da ljudi po njoj gaze. Vi ste svjetlo svijeta, ne može se sakriti grad koji leži na gori, niti se pali svjetiljka da se stavi pod sud, nego na svijećnjak da svijetli svima u kući. Tako neka svijetli vaša svjetlost pred ljudima, da vide vaša dobra djela i slave Oca vašega koji je na nebu. Riječ Gospodnja. Slave mi Hriste. Ko želi sjest, ima našto neka sjedne. Jednom zgodom